Здраво, другари! Бил съм на лаптоп и видял съм разни снимкове, па съм влучил и я неки да снимам. Първи ще бити Minecraft. Моя най-умиления игрица. И имам Slender Game, то не е чумен страх. То е заправо Minecraft подскит Edition Demo. U survival mode. Čemo da ikamo. Sve. I Atenas u Minecraft. Česte. Mori. Još jedan hit. I umri. Jej! Nego. Neće da se bijem protiv zombija. Nego ću da vam pokažem nešto. Napravit ću auto. To i staklo i to ne. A sad treba da nađemo ovu ravnu površinu da ima leda, istopilo bi se. Wow, vidim što ima leda. Nema ga ni malo. Eka. Stani. Pa ja ovdje mogu. Prvo uzmete crni i ovdje. Pa ovako. Pa se vodu. Pa stavite crni. Pa uzmete opet. Stavite dva. Stavite tri. Uzmete crni. Blok. Ali. Prvo ću da snimam FIFA 14. Omiljen igra. Sad ne mogu da igram. Mislim, instaliram. Pa, evo vam, nisam. Suverte. Nisam. Nego. Snimat ću vam Angry Birds. Wait. Neću taj Angry Birds. Ili ipak, hajte. Dobro, Angry Birds je za sad pratiška.
Zato. Znam koju ću mi igricu.